Dubrovački gradonačelnik Mato Franković i njegove zamjenice Orlanda Tokić i Jelka Tepšić održali su konferenciju za medije izvješće o radu u prvoj godini mandata. Ovom prigodom, između ostalog, istaknuti su veliki infrastrukturni projekti poput pročistača za vodu koji sljedeći tjedan kreće u probni rad, potpisani ugovori za izgradnju 65 stanova za branitelje i 43 stana za mlade u Mokošici, te radovi na prometnoj i komunalnoj infrastrukturi. Istaknuti kada bih sebe ocijenio bih se jednakom ocjenom koju su me ocijenili građani na nedavnoj anketi, a to je 3. Dakle, dobar. Mislim da je naravno potrebno napraviti još puno toga više. Ja bi, obzirom da dolazim iz realnog sektora, neke stvari i puno brže presjeca, išlo bi to brže, ali pošto se radi o gradskoj upravi, onda neke stvari idu i sporije, jer se moraju sve naravno poštivati i zakonske procedure. Uprava Opće bolnice Dubrovnik zbog sve većeg broja oboljelih od ospica, od kojih su neki ih hospitalizirani, donijela je odluku kojom su do daljnjega zabranjeni svi posjeti. Podsjetimo, do danas je zabilježeno ukupno 6 slučajeva, a odluka o zabrani posjeta bolnici donesena je prvenstveno zbog zaštite djece. Zastupnik u Europskom parlamentu Tonino Picula organizirao je konferenciju Schengen postignuća i očekivanja na kojoj su sudjelovali predstavnici Europskog parlamenta i komisije, ministarstava unutarnjih poslova Hrvatske, Rumunjske i Bugarske, te drugi stručnjaci vezani za područje Schengena. Druga je to po redu konferencija na visokoj razini na temu europske sigurnosti, a ovom prigodom ulazak u Schengen istaknut je kao prioritet za Republiku Hrvatsku. Temeljem brojnih analiza i istraživanja na terenu izrađena je sociološko-demografska studija koja će biti važan segment plana upravljanja. Zbog njenog značaja te velikog angažmana civilnog sektora, ova studija pretočena je u knjigu Život u povijesnoj jezgri Dubrovnika, koja je predstavljena na sveučilištu. Treba razvijati projekte koji će omogućiti da ljudi ostaju unutar povijesne jezgre, da budu zadovoljni svojim životom, ali i da se neke mlade obitelji odlučuju za dolazak i život u povijesnu jezgru. Sutra od 18 sati ne propustite pogledati emisiju Kultur Info, dok od 20 sati budite uz pregled tjednih zbivanja u emisiji Dubrovački tjednik.